što ste ostali u našem društvu. Kao što sam rekla, nastavljamo sa temom koju smo započeli prošlog tjedna. Naime, prošlog tjedna doznali smo zašto jedan dio ljudi misli da se ne treba cijepiti, a danas ćemo čuti što struka kaže, zašto bi se trebalo cijepiti. Ja ću reći bi se trebalo, pa ćemo shvatiti poslije da li sam u pravu ili nisam. S nama je u studiju, u gostima, doktorica Jasna Valić, specijalista epidemiolog. Hvala vam što ste večeras ovdje, dobrodošli. Hvala vama, dobar večer. Evo, i sami znate da smo tu temu započeli još prošlog tjedna. Nekako je moja želja urednička bila da se podijelimo u dane. Tema je stvarno o kojoj vrijedi pričati, s obzirom da postoje različiti glasovi, različite vode koje pričaju svoje priče. Nećemo stati samo s vama. Naime, kako smo govorili o autizmu, jako puno puta se provlačila ta riječ u našem razgovoru, što s vama telefonski, što sa našim gostom prošlog tjedna. Odlučili smo idući tjedan govoriti upravo o toj problematici današnjeg društva, da saznamo detaljnije i da idemo malo dublje u tu problematiku. Ali evo, sad ćemo, dotaknut ćemo se i te teme, to znate. Ja bi danas trebala biti ona zločesta, govoriti u onoj strani priče koja ide kontra cijepiva. Ponavljam, ni jedna ni druga strana nije moje mišljenje, ja imam svoje, ali nisam danas ovdje da ga kažem. Pa krenimo od početka, ja bih nekako voljela povijest cijepljenja, da doznamo zašto smo se uopće počeli cijepiti. Pa da, evo, ja sam epidemiolog i bavim se zaraznim bolestima. Inače, epidemiolog se bavi pojavama koje pogađaju veliki broj ljudi. To mogu biti različite pojave, ne znam, i saobraćajne nesreće i alkoholizam, ali tu naravno spadaju i zarazne bolesti i to je jedan poseban dio. Zarazne bolesti prate čovjeka praktički od kad je on postojao i bile su veliki uzrok smrtnosti kroz dugi dio povijesti. Da bi razumjeli epidemiologiju zaraznih bolesti, možda možemo prikazati ovaj prvi slajd. Zamolit ćemo našu režiju onda da nam pokaže slajd. Da, koji se zove Vogralikov lanac, on pokazuje šta je sve potrebno da bi došlo do pojave zarazne bolesti. Kad gledamo kroz svoj životni vijek, čovjek je prosječno zdrav. Znači, mi ipak nemamo baš svaki dan zaraznu bolest. Da bi se ona desila, ona je jedan rijedak događaj, moraju se poklopiti nekakvi događaj. To su kao nekakve karike u lancu koje se moraju zatvoriti. Prva karika u lancu je izvor bolesti. Znači, uzrok bolesti su mikroorganizmi, a oni žive negdje. Najčešće žive na živom organizmu, to može biti čovjek ili životinja. Sa njega oni moraju na neki način, nekim putem širenja preći do onog čovjeka koji je zdrav, moraju na neki način ući u njegov organizam i moraju doći na plodno tlo. Znači, taj čovjek treba biti osjetljiv da bi se onda on razbolio. Ako mi maknemo iz tog lanca makar jednu kariku, mi smo spriječili oboljevanje od zaraznih bolesti. Jako je to važno razumjeti i u svjetlu kad govorimo o kolektivnom imunitetu, što ćemo vjerojatno kasnije malo spomenuti. Dakle, uzročnici ulaze na različita ulazna mjesta i na različite načine. Ako govorimo o uzročnicima koji ulaze na usta preko prljavih ruku, hrane, zagađene vode, onda naravno da će mjere kao što su higijenski ispravna voda, pravilno odlaganje otpada putem kanalizacije, higijenski pranje ruku sa čistom vodom i sapunima, to su sve mjere koje će sigurno dovesti do jako smanjenja broja tih infekcija. Ali ako govorimo o infekcijama koje idu kapljičnim putem, onda ove mjere tu nemaju udjela i onda moramo upotrijebiti nešto drugo da bi spriječili te zarazne bolesti. Inače, možda još samo da kažem da sve što radi epidemiologija zaraznih bolesti je određeno Zakonom o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, da svako uređeno društvo smatra velikim prioritetom prevenciju zaraznih bolesti, jer one su kratke inkubacije, šire se brzo, mogu ići epidemijski, mogu u kratko vrijeme ugroziti jako veliki broj ljudi i dovesti do teških komplikacija pa i do smrtnih. Tako da je suzbijanje njihovo u korijenu, da tako kažem, prevencija, odnosno prevencija i suzbijanje kad se već jednom jave, to je jedan prioritet svakako. Možemo li reći da je krenulo cijepljenje kao zaštita da bi uopće se moglo razvijati i nastajati dalje bolest, ili kako možemo? Meni je recimo zanimljivo ono što ste vidjeli, kako je, u biti, što je bilo prvo cijepivo i kako je ono do danas raslo, o čistoći cijepiva.
Da, povijest cjepiva je jako dugačka. Dakle, još u staroj Kini su primijetili da na neki način mogu sačuvati zdravlje čovjeka ako ga izlože uzročniku koji je izazivao velike boginje. To je inače jedna strašna bolest koja je ušla u povijest kao veliki ubojica, ali kao isto tako prva bolest koja je eradicirana. Nje nema više među ljudima tog virusa niti oboljevanja, upravo zahvaljujući cijepljenju i cjepivima. Dakle, svijet se proglasio bez boginja 1979. A zadnja epidemija, recimo to je isto interesantno, je bila baš jedna od zadnjih na području bivše Jugoslavije 72. Znači ne tako davno nakon što je postignuta eradikacija. To je povijest. Znači to su počeci kada su, kad se uočilo da ako se čovjek izloži uzročniku koji je možda na neki način promijenjen, da će dobiti imunitet. Na temelju toga je prvo cjepivo protiv boginja proizveo Edward Jenner koji se smatra ocem imunologije. Možda je tu važno napomenuti znanstvenu metodu u medicini. Medicina je znanost koja se temelji opet na bazičnim znanostima, to su kemija, fizika, biologija, a znanstvena misao se razvija na takav način da čovjek promatra prirodu koja je vrlo kompleksna i složena, nastoji je razumjeti, nastoji shvatiti uzroke stvarima na način da poveže nešto jedno sa drugim i da vidi na koji način su te stvari povezane, da shvati bit stvari. I bit znanstvene metode je postaviti hipotezu na temelju nečega što već znamo i tu hipotezu onda istraživati i doći do nekakvog zaključka. I taj zaključak mora onda postići svako ko postavi tu hipotezu. Znači to se može, mora se reproducirati bez obzira gdje i na koji način. Uvijek mora rezultat biti isti. To je bit znanstvene metode. I na temelju toga, pogotovo u zadnjem stoljeću, je znanost općenito, a medicina pogotovo, doživjela jedan strašan razvoj. I mi smo svjedoci da je kvaliteta naših života danas neusporedivo bolja nego možda generaciju ili dvije iza nas, upravo zbog toga što imamo nove lijekove suvremene. Recimo, prvi antibiotik je izumljen 39. pa 41. penicilin za potrebe Drugog svjetskog rata. To nije tako davno. Znači, ne tako davno je počeo ovaj brzi razvoj. A tu su onda, naravno, i cjepiva koja su primarno služe da bi se zaštitio čovjek od tih istih zaraznih bolesti. Ja ću sad staviti se na drugu stranu i reći, ako je sve to tako divno i tako krasno i tako jednostavno, zašto onda je sve veći i veći broj glasova koje čujemo da su protiv cijepljenja, koji kažu da imaju pravo na odabir, žele li se cijepiti ili ne, s obzirom da su po nekim istraživanjima koje je druga strana radila, došli do zaključka da to što se ja cijepim, a vi ne, ne može ništa značiti za cijelu civilizaciju. Da, moram vas korigirati. Nisam rekla da je divno i krasno. Ne. Ja sam sad banalizirala. Upravo sam rekla da je komplicirano. Složeno. Razumijem sve, ali ja sad banaliziram. Onako da naši gledatelji to mogu... Da. Imunologija je složena nauka. Osnovni princip je da ako se uzme uzročnik bolesti, rekli smo zarazne bolesti je uzročnik mikrob, virus ili bakterija, i ako se on na neki način izmijeni tako da više nije patogen, ne izaziva bolest, ali ostaje imunogen, znači podražuje imunni sustav, i ako se kao takav unese u ljudski organizam, onda on stvara otpornost, a ne stvara bolest. Kada divlji, tako ga mi zovemo, ovaj prirodni, taj isti mikroorganizam uđe u takvog čovjeka, onda on ima već gotova antitijela i to ga štiti. To bi bilo nekako najkraće i najjednostavnije objašnjenje šta je to cijepljenje i šta se sa cijepljenjem postiže. E sada, treba razumjeti da uzročnici imaju različitu patogenost i virulenciju. Dakle, sada ću ja to pokušati. Dakle, neki su snažni uzročnici. Ako uđu među 100 osjetljivih, 97 će ih se razboljeti. Neki su manje jaki, pa ako uđu među 100 će se razboljeti možda samo 10. Evo, najbolji primjer su vam tu ospice i tuberkuloza. Sa uzročnikom tuberkuloze, a to je bakterija,
je zaraženo jako puno ljudi. Oni hodaju okolo po svijetu i imunni sustav drži tu bakteriju na neki način ograničenu, kao u nekoj čahurici, i ona miruje. Dok god je imunni sustav u ravnoteži, ona će tako i ostati u stanju mirovanja. Ta osoba je zaražena, ali nema aktivnu tuberkulozu. Jako je važno razlikovati kod zaraznih bolesti pojam biti zaražen i biti bolestan. To su dvije stvari. Čovjek može biti zaražen cijeli život, a da nikad ne oboli od tuberkuloze. Ospice su jedan jako virulentan virus. On kada uđe u organizam, 97% će se razboljeti. Dakle, on će manifestirat će se bolest kod ospica. I zato su, recimo, u situaciji kada pada cjepni obuhvat, su ospice prva bolest koja će se pokazati. Jer će ona taj virus će prvi onda procirkulirati kroz tu nezaštićenu populaciju i pokazat će se oboljeli. Da li je istina to da... To je ono što mene zanima. Ako se ja odlučim ne cijepiti, koji je to problem za čovjeka koji je cijepljen? Sad opet ovisi, imamo dvije mogućnosti. Postoje bolesti kod kojih postoji kolektivni imunitet, a postoje zarazne bolesti kod kojih toga nema. Ako se ja cijepim protiv tetanosa, onda sam samo ja zaštićena i ni na koji način ne mogu vas zaštititi. Ako se vi nabodete na čavao, niste cijepljeni, možete dobiti tetanos, to je ozbiljna bolest sa teškim posljedicama, može završiti i smrtonosno. Inače smo cijepljenjem postigli da toga skoro da više i nema u Hrvatskoj. Povremeno od tetanosa oboli ko stari ljudi, poljoprivrednici, dakle u kontaktu sa zemljom, koji se ozlijede, koji nerado idu doktoru. Čak više među njima žene, zašto muškarci odu u rat ili u vojsku, pa se još i cijepe protiv tetanusa, žene rijeđe. To je recimo populacija koja kod nas još uvijek može dobiti tetanus. Danas niko ne bi smio dobiti tetanus, ali do nedavno naša djeca su bila odlično procijepljena i mi novorođenačkog tetanusa više nismo imali, to je bila povijest. Međutim, sada se dešava da vam dođe dijete od 7 godina koje se nabolo na nešto i nije niti jednu dozu cijepiva protiv tetanusa dobilo. E tu onda treba hitno reagirati jer je to dijete u riziku da dobije baš tetanus, jednu bolest za koju smo mislili da je u povijesti. Dakle, tu nema kolektivnog imuniteta. One koje u riziku mora biti zaštićen. U ovakvom slučaju nije dovoljno dati mu cjepivo, jer da bi cjepivo proizvelo antitijela treba neko vrijeme, 2 do 4 tjedna, a inkubacija može biti svega 3 dana. Mi moramo odmah dati i gotova antitijela, to je ta pasivna zaštita sa gotovim antitijelima. A u slučaju bolesti koje se prenose kapljično, a takve su i ospice. Znači, virus živi u gornjem dijelovima dišnih puteva putem kapljice. Ako ga ja imam, on će preći i vi ga možete udahnuti. Ako imamo u vrtiću jednu skupinu djece i među njima su samo neki cijepljeni, a neki su zdravi necijepljeni, onda dođe, ne znam, doseli od nekud dijete koje je zaraženo i počne ići prvi dan u vrtić. Ono zarazi su ovu necijepljenu djecu. Utoliko su ona rizik. Ona jesu bila zdrava do tog momenta, ali pošto su necijepljena, ona će se razboljeti od tog vrlo virulentno, kako smo rekli, komplicirano virusa, koji onda će zaraziti svu tu djecu koja nisu zaštićena. Ono što treba razumjeti, isto kad govorimo o kolektivnom imunitetu, ako vi, sad govorim o kruglu brojku, ako imate 100 djece u nekoj populaciji koju treba cijepiti, dvoje možda od te djece ima nekakvu tešku bolest zbog koje vi imate pravu kontraindikaciju i ne smijete njih cijepiti. Mi znamo, ako cijepimo ovih 98, da jedno dvoje ne mora stvoriti antitijela. Zato jer mi smo ljudi, biološki sustavi vrlo složeni, različiti. Nekoga cijepimo, stvori dobar imunitet, mi nekoga cijepimo i neće stvoriti antitijela. To se zna, to je poznata činjenica. Dakle, vi u grupi od 100 možete cijepiti ova dva ne smijete, cijepite ih 98, još dva vam nisu stvorila antitijela. Imate ih 96 koji imaju zaštitu. Da bi bila zaštita dobra kod ospica, morate imati 95% procijepljenost. Baš zato to je najzarazniji od svih virusa i on zahtjeva najveću procijepljenost u grupi, a to je 95%. Ostala cijepiva može biti i 90%. I to je razlog zbog čega će se, kad počne padati obuhvat zbog odbijanja iz različitih razloga da se djeca zaštite, će se prvo ospice pokazati.
Međutim, ako se taj trend nastavi, javit će se i druge zarazne bolesti, kao što se dešava u susjednim zemljama, da se pojavila i rubeola, koja kao bolest sama za sebe, za odraslu osobu, nije strašna, ali je strašna ako zarazi trudnicu taj virus, jer će napraviti teška oštećenja ploda, sljepoću, gluhoću, oštećenja srca, i to su onda stvarno tragične stvari. Danas se ne bi takva stvar smjela desiti kad imamo cjepiva kojima to možemo prevenirati. U Hrvatskoj je cijepljenje obavezno, postoje zemlje svijeta koje to, u kojima to nije. Tako je. Pa kako stojimo tamo sa, zašto tamo nema onda tolikih epidemija? Ako ima odabira da se može ili ne mora? U određenim zemljama ima problema, to su recimo Francuska, Italija, Belgija, baš ova zadnja epidemija ospica baš je iz Belgije krenula, jer tamo isto jako puno nije cijepljenih. Švedska, koja nema obavezni program, ima jako veliki postotak procijepljenosti, veći nego mi u Hrvatskoj. To naravno da ovisi o tome koliko je obaviještena i informirana populacija. Dakle, znanje je temelj. Čovjek koji zna i pozna svijet oko sebe, onda on se njega ne boji, onda on slobodno hoda kroz to. Tako da edukacija je temelj za dobrobit i za zdrav život čovjeka. Kako sam istraživala u zadnjih 15 dana, čitala, barem da budem informiranja nešto više o cijeloj tematici, konstantno čujem MMR povezano s autizmom. Moram vas pitati o čemu je zapravo riječ, kako je to cjepivo i zašto ima jako veliki broj, ja ću to tako reći, pa ćete me vi ispraviti ako griješim, djece koja nakon tog cjepiva počne drugačije se ponašati. Imamo li obrazloženje? I ja sam čitala ovih 15 dana isto. Svih sam stavila na muke. Da, ja se time direktno ne bavim, ali evo u ovoj situaciji sam posebno malo pročitala i tu taj rad koji je na neki način prvi povezao te dvije stvari. Radi se o tome, dakle, taj rad je opovrgnut. Sad nema smisla da ja tu puno pričam. Postoji stručna literatura. Sva saznanja koja imamo, rekla sam prije općenito, tako i o cjepivima. Vi da razvijete jedno cjepivo, treba vam 10, 15, 20 do 30 godina. Za svako cjepivo se gradi posebna tvornica. Vi ne možete u jednoj najprije malo virus, pa malo bakteriju, pa ovaj virus, pa onaj. To su vrlo složene stvari. Ali cjepivo, ono se testira klinički na velikim skupinama od par desetaka tisuća prije nego se licencira i krene u upotrebu. Ali tek jednom kad krene u upotrebu, onda on doživi milionske upotrebe, gdje ćete vi onda primijetiti nešto što se desi jedan na milion. Dakle, cjepiva mogu imati nuspojave, to su neželjene posljedice cijepljenja. Što se tiče ove situacije sa MOPR-u, cjepivom i autizmom, to je brojnim studijama opovrgnuto da su te dvije stvari povezane. To je ono što ja znam, što struka kaže. Ja sam liječnik koji pripada struci i ja se držim onoga što je utvrđeno znanstvenim činjenicama. Što se samog autizma tiče, koliko ja znam, to je jedan kompleksni poremećaj ponašanja djeteta, odnosa djeteta prema okolini. Koliko sam, ja se time ne bavim direktno, ali opet vezano uz ova cjepiva, bila sam i na nekim predavanjima na kojima su govorili ljudi koji se baš time bave. Oni kažu da se taj poremećaj može vidjeti već u dobi od 6 mjeseci. Dakle, majka već primijeti da u komunikaciji dijete majka nešto ne funkcionira. Naravno da iskusna majka će to bolje uočiti nego ona koja ima prvo dijete. Literatura suvremena kaže da se radi o poremećaju koji je vjerojatno genetski uvjetovan, da se radi o poremećaju strukture mozga, ali točan uzrok tome se još uvijek ne zna. Na tome se radi i to je jedna velika, veliki upitnik i sigurno ko ima autistično dijete, to je jedna velika tragedija i to je težak problem, ali je jako opasno i zavodljivo govoriti cjepiva su uzrokovala ovo, jer na taj način se kompromitira cijeli program cijepljenja koji štiti od jednog velikog broja oboljevanja i drugih teških komplikacija i smrtonosnih posljedica.
ima i liječnika koji govore te iste stvari. Dakle, ni mi nismo od toga pošteđeni. Čovjek krene kroz medicinsku struku, onda iz nekog razloga se prikloni nekom drugom mišljenju. Sve je to ljudski. Ali ono što je važno reći, liječnik je javna osoba. Ono što liječnik govori, to mnogi slušaju pažljivo, bez obzira što govori. Naša odgovornost je jako velika za riječi koje upućujemo. Ok, druga stvar vezana upravo uz to cjepivo, sastojak cjepiva, miksanje, znači koktel cjepiva u jednom što se dobije. Koliko to može biti problem i ono što sam čula s više strana, ajmo reći čistoća tog cjepiva, što mi znamo što dajemo, slijepo vjerujemo nekome? Rekla sam već, to su vrlo složene proizvodnje. Da bi se cjepivo pustilo u promet, ono mora imati dozvolu. Dozvolu za korištenje daje svaka država, ima svoju agenciju koja testira cjepiva, u Hrvatskoj je to HALMED. Upravo zbog činjenice da se cjepivo daje svake godine preko milijardu doze, znači 1000 milijuna doza se daje zdravim osobama, i to pretežno djeci, čini cjepivo jednim od proizvoda koji je pod najrigoroznijim kontrolama. Dakle, gleda se efikasnost, moguće posljedice, neželjene nuspojave, dakle, to se sve gleda jako dobro. I vi, ako imalo sumnjate, pa ko bi išao davati cjepivo koje bi radilo nuspojave? Evo jedan primjer, cjepivo protiv rotavirusa. Prvo koje je bilo proizvedeno, rotavirus je virus koji izaziva proljev kod djece u dobi do 3 godine. Veliki je uzročnik smrtnosti, pogotovo u nerazvijenim zemljama, a i u razvijenima djeca teško stradaju zbog dehidracije, budu hospitalizirana, imaju komplikacije, poneko dijete i umre. Dakle, smatralo se da bi dobro bilo imati cjepivo za to. Ovo prvo koje je bilo proizvedeno, to je bilo 90. godina, nakon prve godine upotrebe se pokazalo da je jedan mali broj djece imao jedan poremećaj na crijevima koji je zahtijevao kiruršku intervenciju. To se zove intusepcija. Jedan dio crijeva uđe u drugi. Momentalno kad se to ustanovilo je prekinuto korištenje tog cjepiva i ono je izašlo iz upotrebe. Poslije je trebalo 9 godina da bi se novi soj virusa uzgojio i nova vrsta cjepiva krenula u upotrebu. Mi ga danas isto imamo, nije u obaveznom programu, ali neka djeca koja su rizična za određene stvari, njima se preporuča. Hoću reći koliko se to pažljivo i upravo zbog osjetljivosti populacije koje se daje i velikog broja primjena, to se jako strogo promatra. A zašto se rade kombinirana cjepiva? Pa zato jer sa jednim ugodom, vi sa jednim dolaskom riješite više stvari. To su standardi već u imunologiji. Dijete kad se rodi, ono se rodi kroz vaginalni kanal, na njega dolaze sve bakterije iz cijele okoline koja nikako nije čista. Već samim rođenjem dijete je izloženo jednoj masi mikroba, a iskustva su pokazala da dijete rođeno vaginalno je puno zdravije nego dijete koje se rodi carskim rezom, koje to sve zaobiđe. Jer je probavni trak djeteta sterilan i sve te bakterije ga počinju naseljavati, koje su majčine i koje djetetu počinju razvijati isto jedan imunitet. Dijete svakodnevno udiše preko 100 različitih mikroba. Mi imamo imunni sustav koji se time bavi. Zašto onda trebaju cjepiva? Zato jer za neke bolesti je bolje ne imati ih, jer su komplikacije teške, mogu biti smrtonosne. To je opet ona priča s početka, da je povijest pokazala da je stradanje čovjeka bilo strašno. Proizvodnja cjepiva se smatra uz opskrbu čovjeka higijenski ispravnom vodom za piće. Smatra se da je nešto najuspješnije što je medicina dala. Da ništa drugo uz transplantaciju i sve ostalo nije toliko spasilo ljudskih života koliko cjepiva u povijesti. Ali na neki način cjepivo kao da radi protiv sebe. Kada vi dobro cijepite i sve je u redu, čini vam se da te bolesti više nema. A to je jako opasno misliti i nema više zaraznih bolesti, imamo tekuću vodu, imamo higijenske uvjete i sve je u redu. Rekla sam da za crijevne bolesti, ali ne za ove kapljične. Isto tako, ima, kao što ste sami rekli,
članovi struke koji su prešli na drugu stranu, što iskustvom, što vlastitim doživljajima, ali nekako govore svi da bi trebalo biti odabir individue, znači da ja imam pravo odlučiti. Što vi mislite o tome? Je li to tako ili bi trebali postojati zakoni koji će nam ipak imponirati nešto? Pa gledajte, osobne slobode su važne, ali one se uvijek realiziraju unutar društva. Mi smo biće društva. Zarazne bolesti se po svojoj prirodi dešavaju u zajednici. Zarazna bolest nije bolest jednog čovjeka. Ona upravo po definiciji od jednog čovjeka ide na drugog. Ako će 60% ljudi odabrati da neće cijepiti djecu, onda ovi ostali su u riziku. Ako su ti ostali bolesni, djeca s leukemijom ili ne znam, onda mi smo rekli nas oni ne zanimaju. Mi moramo brinuti o slabim članovima društva, jednako kao i o svima drugima. Ja uvijek kažem roditeljima kad dođu na razgovor o cijepivu da je cijepljenje i jedan akt solidarnosti gdje mi cijepljenjem sve zdrave djece zaštitimo i onu koju ne smijemo. I sada to su stvari, da li će individua biti na prvom mjestu, da li će društvo biti, to naravno su jedna šira i politička, ako hoćete, pitanja. To ne možemo riješiti mi koji mislimo da su cijepiva potrebna, sigurna, dobra, dugo godina upotrebi, oni koji misle da su opasna, da izazivaju autizam ili neke druge bolesti. O tome treba misliti i država, odnosno društvo koje organizira kakav život želi imati. Recimo, trenutno u Europi bjesni epidemija ospica u više država, u tolikoj mjeri da je Europa postala rizik za oboljevanje od ospica. Tako da vi imate upute za ljude koji iz Amerike dolaze u Europu da moraju se kontrolirati da li su se dva puta cijepljeni. Ustanovljeno je da su mjesta širenja epidemije avioni i aerodrom, jer su to zatvoreni prostori gdje boravi puno ljudi iz različitih mjesta i gdje se virus lako prenese sa jednog na drugog. Dakle, sad su najnovije upute koji ide na avione, provjerite si cijepne statuse. Dakle, došli smo u jednu situaciju koja nam je izgledala nezamisliva još par godina unatrag. Ali evo, to je suvremeni svijet. Suvremeni svijet u kojem dali smo jednu stranu, dali smo drugu stranu. S obzirom da smo čuli i opet smo ponovili danas tu riječ autizam, taj problem današnjeg društva veliki. U idućem tjednu ćemo i o tome razgovarati, da vidimo što struka kaže vezano i usta. To je jako dobro pitati ljude koji se time bave. O čemu se tu radi. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili s nama. Hvala vam puno što ste nam rekli svoju priču. Ovo je ono što smo rekli prošli tjedan. Ne želimo nikome mišljenja mijenjati. Mi želimo samo informirati publiku, pa publika i dalje neko odluči što misli da je ispravno. Hvala vam puno. Hvala vam. Dragi gledatelji, mi smo stigli na kraj večerašnje Zapadne strane. Hvala vam što ste bili u našem društvu. Idućeg tjedna nas očekuje razgovor o autizmu, da vidimo što struka kaže vezano uz tu tematiku. Ima li veze s cijepivom, nema, kako se razvija i što se zna uopće danas o toj problematici, iako sam saznala isto istraživajući kako je jedan od velikih problema današnjeg društva. Hvala vam puno još jednom što ste bili sama. Udan ostatak večer uz program TV Nova.